Detalji iz Cetinja. Dok je umirala, Nataša je nazvala muža i rekla mu: "Ubijena su nam oba sina." Napadač Borilović je u petak u 15.30 sati došao na kat kuće u kojoj su kao postanari živjeli Martinovići, a kod kuće su samo bili djeca i njihova majka. Vuk Borilović, 34 godine, je u petak u Crnoj Gori ubio 10 ljudi i ranio je 6 ljudi. Prvo je došao na kat kuće na kojoj su kao postanari živjeli obitelj Martinović. Na katu su bili majka Nataša i dvoje sinova, starih 8 i 11 godina. Došlo je do rasprave i Borilović je počeo pucati. Prvo je ubio dječake koji su se pokušali sakriti za vrata, a onda je pucao njihovu majku koja je umirala u bolnici. Prije smrti uspjela je nazvati, kako piše Kurir, muža Miloša Martinovića i rekla mu da su mu sinovi ubijeni. Miloš je onda nazvao Borilovića koji mu je hladno govorio: "Pobio sam i tvoju i moju familiju." Za Borilovića kažu da je bio otac troje djece. Borilović je radio u nacionalnom parku Lovćen, a kažu da je bio miran i poučen čovjek. Međutim, da se u posljednje vrijeme vidno promijenio. Ponašao se kao usamljeni vuk. Koga nije volio, to se na njemu nije vidjelo, rekao je jedan od njegovih kolega.